Dobar večer. Rivali smo. Trener Nine Naj, subotom kao uobičajeno. Kako je već tu negdje u maju mjesecu uobičajeno, znate i sami da smo prošlu emisiju cijelu posvetili manifestaciji za harmoniku u Roč, jer kako već korona ne da, ne moreš, pa onda bilo je zanimljivo susrest ljude iz kulturno-umjetničkog društva Renato Perić u Roču i čut njihove priče. Odmah sam se domislio da sljedeće nedjelje, uobičajeno je uvijek tako bilo, treće nedjelje u svibnju, u Gračišću se održavalo Organiči u Gračišću. To je, imam tu sad neku knjižicu koju su za tu knjižicu pisali tekstove Mirjan Rimanić, Anđelo D'Agostini, Davor Šišović. I to je 2015. izdata knjižica 20 godina susreta Zasopimo na Organić u Gračišću. I tega sam se domislio, pa sam organizirao se, zovem Mirjana Rimanića, novinara koji je sad u mirovini. A čaj je još lipče. Mirjan Rimanić na Facebooku ima neku grupu gdje svako toliko vidim da objavljuje kako da je svi koji su zainteresirani, da ih on vodi po Gračišću da im objasni neke stvari. Ča da im objasni. Naime, on se bavi amaterski istraživanjem nešto etnologije, etimologije, povijesti, jako raznolikih stvari, to ćete već čuti kasnije, utjecaja i sačuvanih podataka na terenu, na toponimima, staroslavenskih imena u toponimi današnjega Gračišća i okolice. To će on sad izuzetno precizno sve objasniti, nego najprije smo pošli za tim da se osvrnemo na Gračišće i Organiće, zasupimo na Organiću Gračišću, pa nam je Rimanić nas je popelja točno na poziciju, na mjesto gdje je prije 26 godina prvi put organizirana manifestacija u Gračišću kad se soplo na malu usnu harmoniku. I onda smo tamo snimili najprije Tikus, a pokrećemo se prešaltati na njegove štorije o Gračišću i povezanosti sa staroslavenskim mitovima. Dakle, predkršćanskim još. To je, znaš koja je to štorija? To dugo traje. Cijela emisija će biti o temu. Ajmo najprije čut kako je počela štorija u Gračišću s Organići. Dakle, ovako je to. Ove godine, rekli smo već, treba reći 100 puta, ne održavaju se Organići u Gračišću, ali smo mi zbog toga došli ovamo i podsjetili se kako je ovdje 12. veljače 1996. počelo SOST na Organić u Gračišću. I to se zbilo ovdje prvi put, a kako je Mirjan Rimanić kasnije za 20. obljetnicu zajedno sa Šišovićem, još ne znam skine, dela mali librić, Organići u Gračišću, ti se najbolje domišljaš. Mi se sad nalazimo u stvari na pozornicu prvog susreta. Tako je. Mi smo tu na pozornici, nazovimo je tako, prvog susreta sa svojim Organićem u Gračišću. Dakle, susret su organizirali, opet, nažalost, sada pokojni Branko Milošević. I Renato Pernić. Dakle, ovdje gdje smo mi sada, tu je bila pozornica, tu su bila dva mikrofona. Tu je bila, izvođači su čekali svoj red na pozornicu i tu je bio jedan dugi stol za koji je sjedila publika. Dakle, svi su bili tu, izvođači i publika i sve produkcija. Sve će trebalo i bilo tu. Dakle. I to sad gremo vidjeti koliko je ta prostorija velika. Homo, mi napred, mi smo sad u Konobi Marino. Tako je, to je kultna Konoba Marino. Ja ću reći kultna Konoba Marino. Zašto? Jer sve stvari koje su se događale u Gračiću počeli su tu, imali su ishodište. Opet, nažalost pokojni Marino Buljan više nije s nama, on je bio jedan od, isto tako, od pokretača svega tega skupa. Dakle, tu je bila i prva smotra Vinogradčašćine i tu su zapravo čak jedan put se tu održavala i sjednica općinskog vijeća. Dakle, treba znati da kada je osnovana općina Gračišće, da loža gdje je sada to, nije imala krova, da je to bila jedna velika ruševina. Pa je sjednice se održavale u školi, pa se održavale u Pazarni na motelu i na više mjesta. I jedna je održana tu. Ta je bila vrlo interesantna, ja sam tada bio izvjestitelj, vrlo interesantna, zašto? Zato što su tu pokretna vrata. Pa tu je zasjedalo općinsko vijeće, a ljudi su svako toliko provjerili čao ni tamo dele. A, bravo. Dakle, pred očima naroda. Pred očima naroda. To je ta prostorija u kojoj je stvarno se svašta zbivalo, koje ima tu jedno ognjište. Znam da smo tu volili dojti na kobasice, su bile dobre. Sad vjerojatno su i danas, ali samo danas smo drugačijem poslu tu.
Tu znam da sam bio na festivalu Istarskih kobasic. A sad ti meni reći nešto povezano sa tim. Dakle, to je, ta prva je bila 12. veljače 96. Kasnije se Organić održava uglavnom treća nedjelja u svibnju. Tako je, uvijek se redovito. Nakon one nedjelje u, ovaj, u Roču, da. Sljedeća je bila u Gračišću s Organićem. Tako je, jer je Renato Perić bio zauzet u Roču, pa je htio da to nekako malo poraspodijeli. I onda je ovoga, nakon Roča su dolazili Organić i Simo i onda mu je bilo ovoga, u šestom mjesecu druga nedjelja mu je bila Bajsi u Draguću. Tako da je sve to imao jedan taj krug. Povezao je. Tako, jedan taj krug, da. Čas se ti domišljaš iz tega? Ti si to pratio od početka? Moje milo majko, da, ja sam to pratio od početka. Jer mislim, ti Vibar si napravio, dakle, ako da. Si ti sudjelovao u Libru, ti Šišović i Kijoš. Ma ja sam kao novinar, dakle, bio zadužen za praćenje, bi se takozvano rekli, lokalne samouprave ili središnje Istre, ili ja sam bio seoski novinar, jer je to rečeno. Tako da smo mi pratili sve ta mjesta, sve to općine od samih početaka. Znači od 94. pa do sada, evo dok nisam pošao u mirovinu. Tako da puno stvari zapravo je prošlo nekako ovoga kroz nas, kroz naše bimorekne interpretacije događaja koje su pratili tako dalje. Tako da je ova konoba koja je bila opet govorim kulto mjesto, zato što se događalo i formalno i neformalno ovoga puno toga. Znaš, dobro je zapamtiti da sjedimo u prostoriji kad je, dakle, bilo i prvi festival Organića i kad je bio festival Kobasic, kad je bila prva smotra vina i kad je bila sjednica općinskog vijeća. Dakle, to je već u sebi sadrži, jedan dan će neko morat ploču staviti. Tako je, tako je, da, tako je, da. I pogotovo ovo Ognjišće. Čaj Ognjišće značajno. Ovo Ognjišće je... A kao oltar oštari, odnosno da. U crkvi, pardon, ispričavam se. A ovo mjesto tu, ovo mjesto evo gdje ja sad sjedim, tu je bilo mjesto od Emilija Putinje, ili su ga zvali Mile Okić. Dakle, to je bio legenda Gračišća, njegova poštapeljica je bila Duso, kao Dušo, kao pozdrav čovjek i tako dalje. Dakle, tu je bila njegova, tu je bilo bukalete, tu je obično vrtite te kobasice, a to je bio čovjek izuzetnog humora, ali jako punog pamćenja. On je bio baljetaj na Korijeri. Danas to više ne postoji, recimo, da imaš konduktera na autobusu, to je bio njegov posao. Znači, on je, puno ljudi su sretno, puno dogodovštine bilo, tako da zapravo nikad nije bilo ovoga dosadno. Slušaj, hvala ti za ovu priču, tako da moramo to uklopiti zajedno sa pričom o Gračišću i šetnjom kroz da. Gračišće. Ajde, još samo da ispričam ovoga, što je bilo kad je Edi Morožin. Edi Gustav, da, on je isto tako sudjelovao. Ali reći ti meni, ja sam pitao bio jedan put Edija. Da li njega, jer ja znam nekoliko ljudi ki njega zovu Edi Gustav. I ja ga pitam da li ga ljudi inače tako zovu. Moj rekao ne, pofoši tu i tamo, pokojni Dragolić ga je zva Edi Gustav. Gustav da. Da li ga ti zoveš Edi Marožin ili Edi Gustav? Edi, jednostavno Edi Marožin, tako ne Gustav. Imaš anegdotu? Da, imam jednu priču opet iz prve te smotre Organići, kad je on nastupio s Organići na smotri i tamo smo rekli da poli vrata, znači čekalo se je red. Tu je, budući da smo bili svi u prostoriji, i publika, i izvođači, i tehnika, sve će je bilo. Ovoga, on je tada bio u jednom kožuku, u jednom jaketonu koji je, evo ga, imamo na fotografiji, nastupujemo u spotu kad su ta vrata, ili kako se zove pjesma, i sad čekam svoj red i jedan barbu pod njega stoji i gleda ga mladić, ma govori, vrži se čata jaketon. A govori, jedi mu, barba, to on je imić. A ta barba ga gleda onako što je, ma, neka ječe, ima sva si potan. Dobar. Obo. Ok. Mare štrese, mare štraje, u isti piti svima, to te daju.
Da bismo mi to sve skupa namontirali, tu priču koju smo pričali o Gračišću i Organićima, koristili smo materijal koji smo našli na YouTube-u. A tamo pak ima i nekakvih nezavisnih reportaža, dakle ljudi su stavljali nešto što su snimali po Gračišću u različitim događanjima, neki su snimali Organiće i tamo se našla i ova pjesma koju Gustafi izvode. To smo pronašli, a kako je bilo u principu sve snimano kod njih u studiju gdje su oni to i snimali, onda se naš tehničar i montažer Edi potrudio, pa je to sad malo obogatio sa slikama koje smo napravili na terenu. A u onom samom razgovoru sa Mirjanom Rimanićem smo koristili te snimke sa YouTube-a da malo pokažemo kako je to nekad izgledalo u Gračišću i nadamo se da će opet izgledati sljedeće godine u treću nedjelju u svibnju mjesecu. Dakle, druga nedjelja je Roč i Triještine, a treća nedjelja su usne harmonike u Gračišću. Sad smo to finili. Sad gremo na ovaj sljedeći dio priče koji nam je organizirao Mirjan Rimanić. Moram mu zahvaliti jer nas je vodio, organizirao. Cijelu priču nam je on složio. A oni koji su zainteresirani, recimo, upoznat slične stvari koje će sad vidjeti u današnjoj emisiji, mogu provjeriti na Facebooku Mirjan Rimanić. On svako toliko stavi informaciju kako vodi ljude po Gračišću i pokazuje im povezanost sa staroslavenskim predkršćanskim nazivljem. Ali cijelu priču će vam on reći i to sad gre onako u mitologiju, priča cijelu mitologiju, priča imena. To je onako baš štuto, bimo reći. Meni je bilo jako zanimljivo, moram reći. Mirjan, hvala ti. Moramo najprije otvoriti priču. Sad smo u Gračišću sa Mirjanom Rimanićem. Najprije tebi dobar dan i hvala ti da nam daješ prostora i svoje slobodno vrijeme. Dobar dan. Imaš ti svoj mikrofon, pardon. Aha, ja imam. Ti imaš svoj, ja imam svoj. Da, ne moram ti nositi mikrofon. Okay. To je isto dobro. Kažem, dobro. Ali ja ću najprije reći publici da zašto Mirjan Rimanić. Jer sam vidio na takozvanom Facebooku kako u ovo vrijeme korone svoje slobodno vrijeme provodi tako što ljude vodi po Gračišću i radi neku vrstu vodiča, ali kakvog vodiča? Ti mi moraš reći kakav je to vodič, sad to ne deleš. To su slobodno vrijeme, trošiš i ljudi se javi, ti ih vodiš po Gračišću. Da, ja imam puno slobodno vremena, prekaj sam u penziji od Novog Lita. Tako da što se tiče slobodnog vremena imam puno. Tako da ja svoje vrijeme koristim, jednako mi je svo slobodno. E sad, radi se o sljedećem, da ja već duže vrijeme bavim se jednom temom, a to se zove ostaci kulture starih Slavena u istarskom krajoliku. Malo kobasičasto, ali ću pojasniti šta je to. Dakle, mi smo u istarskom krajoliku, dakle i u našem redovnom svakodnevnom govoru, koristimo jako puno riječi i pojmova koje smo naslijedili od starih Slavena. E sad, ja kad sam to počeo proučavati, zapravo sam uzeo si karte, katastarske, topografske ili bilo što drugo, normalno uz literaturu koju sam puno prije toga koristio i konzultirao, i onda sam zapravo našao te točke u pejzažu. Na temelju tih točaka u pejzažu, u Gračišću, zašto? Zato što sam ja tu dosta blizu živim, to je moja općina, i ja sam zapravo istražujući Gračišće došao do zaključaka da tu ima puno tih ostataka, te kulture. E sad, ja ljude upoznajem sa tom kulturom starih Slavena, odnosno sa tradicijom starih Slavena ovoga koje je tu u Gračišću i na Gračašćini zapravo i dan danas prisutna. I zašto smo baš tu stali? Jer mi smo sad počeli, tu ispred Gračišća smo i tamo puca pogled lipo na neka brda, na neke doline, a Mirjan je rekao da, mi odavdje moramo to početi priču, a on će nam reći zašto od ovud. Od ovud počnemo priču zato što se tuda na neki najbolji način vidi brdo Perunčevac. Brdo Perunčevac je ono što je zapravo mene potaklo i pokrenulo cijelu tu štoriju oko Gračišća. Dakle, Perunčevac je evidentno da je u imenu sadrži ime Boga Peruna staroslavenskog božanstva. Dakle, Perunčevac je nedvojbeno jedan slavenski, odnosno caroslavenski toponim. Samo da rečem to. Dakle, kad govorimo o starim Slavenima, govorimo o Slavenima prije nego su prihvatili kršćanstvo. Znači, to je razdoblje. Znači, to bismo rekli, možemo reći, to je znači jedan religijski, odnosno jedan vjerski sustav, jedno vjerovanje je to staroslavenstvo. Dakle, evo ga, Perunčevac. Perun je staroslavensko božanstvo koje je bog, prije svega, bog groma, bog neba, bog sunca i bog zemlje. Općenito, Slaveni su na najvišim kotama
delali svetišta, odnosno postavljali i dole Perunu. Zašto? Zato što zapravo njemu pripada gore, pripada mu nebo, pripada mu sve. Dakle, on Slavenima koji su živjeli u dolinama iz razloga što su imali stoku, što su imali njivu, to su bili njima teško pristupačni krajevi za život, oni su to posvetili božanstvima, dakle, koji su sa te visine njima ovoga, bi bi rekli, pošiljali šajete, gađali ovoga gromove i tako dalje. E sad, da bi malo kasnije ovoga bolje priču shvatili, neke stvari ću reći o samom Perunu i o njegovom prostoru. Dakle, Perun je božanstvo koje se obično prikazuje i kao nekakav starac s bradom, ali i njegov simbol je i oro. Njegov simbol je oro iz toga što oro je europska ptica koja je najveća i oro je ptica koja najviše leti u našim krajevima. Prema tome, nešto čaj je gore, čaj je visoko, čaj je nešto impozantno, dakle, to je njegov simbol. Njegov simbol je oro. Tu imamo u ovom kraljeviku još jedan prostor, odnosno još jedan toponim koji će nas na njega podsjetiti na Peruna. Dakle, znamo da svaka ptica u visini dela gnjezdo, to je njezin dom. Dakle, kad gledamo onaj čunjasti vrh, ono je velo gnjezdo. Tako se zove. Tako se zove velo gnjezdo. Velo gnjezdo piše, ali ljudi reču tuda velo gnjezdo. Dakle, velo gnjezdo je zapravo gnjezdo u koje je veliko, toliko da može primiti jednu veliku pticu. A rekli smo, najveća ptica je Perun. Dakle, Perunu vidimo da imamo ovoga Perunčevac i Velo gnjezdo, dakle, dva toponima koje definitivno u tim visinama ovdje možemo poistovjetiti sa božanstvom Perunom. Sad gremo onda, pejzaž smo pogledali, vidjeli smo Perunčevac i Velo gnjezdo, a onda idemo na sljedeću točku. Ti imaš to po točkama složeno? Da. Sad idemo kod župne crkve. Kod župne crkve, gremo ča, ajde, komo. To je, dosta dela će tu biti. Da. Ima se tu čak odit po... Pa ima se, ti govim, to traje oko uru i pol do dve. Evo vidiš, prva liga. Ajmo napred. A šta se ti reći? Da li postoji politika Perunčevca, kako se zove? Tu su grotanica. Da, ne. Ja sam prvi vidio, ja ili zbog toga, zbog nekako tamo koji su ljudi čitirali, tako da. Tako da, nisi puti.
Ja! Eko nas, sad smo već mogli dojiti na red da bismo Forši telefonom Kemu udjelili neku nagradu. Nagrade su oko ove Maje, kako će imam ja, s tim što ne mora biti baš ovakav motiv. Imamo mi različitih nacrtanih motiva, ovo će uzad mene. Tu ima i Arena, i Buzet, i Motovun, i Labin, i Pomer, Savudrija, svega ima. A dobit ćete Maju kako već budemo našli kad budete došli. Samo ja bih vas sad rad pitat, da li ste zapamtili onaj prvi dio priče kada je Mirjan pričao o manifestaciji za Sopimone Organić u Gračišću. Rekli smo da je 96. prvi put organizirano. Vi mi morate reći kad se inače održava Organić u Gračišću. Kad pada. Dakle, sve smo bili rekli već u onom prvom komadu. Neki je za pameti. Samo gledajte, Maju, vam ne moramo slati poštu. Ili ćete dobiti poštu pa ste odaleko, ćete biti dolj blizu, ili ćete poslati nekega da dojde na TV Novu Zet. Aš poštom ne moramo slati. Neki zove, halo. Ki je zva? Halo? Da. Čujem vas. Da, dobar večer. Dobar večer. Da li znate kad se održava za Sopimu na Organiki? Ja. Ja, kad? Da, čujem, čujem. To se događa. Ja. 25. ili 28. u petom mjesecu. Prvu ili drugu nedelju. Nije prvo ili drugo. Jedna točno određena nedelja. Drugu nedelju se održava u Roču. Prva. A nije žbalj, žbalj? Ma kako nije, ne. Ni prva. Već sam vam reka, drugu nedelju se održava u Roču s harmoniku Vroć i sad ste žbaljali, morat ću pitat nekoga drugoga. Ja vas pozdravim. Evo, zove već neko sljedeći ko zna. Dobar večer. Dobar večer. Svaku treću nediju. Ni svaku treću. Kako? Ne svaku treću, nego treću u petem mjesecu. Svaku treću u svakem petem mjesecu. Da, eko tako. Svaku treću u svakem petem mjesecu. Jušto tako. Ja ću zapisat lipo vaš broj, to je vaše ime i prezime. Kemu ćemo dati Maju? More. Kemu damo, rečite mi. Ada Brajković. Ada, morate dojti u TV Novu ovega, od ponedjeljka do petka. Između 9 ujutro i 2 pokle podne. Pa sajte tu i čeka vas Maja. I onda ćete si odabrat koji motiv želite. A moram poslat kega? Morate poslat slobodno kega god ćete. Aha, znači na TV Novo od 9 do? Do 2 pokle podne u radni dan, od ponedjeljka do petka. Može. Sve u redu, super. Ajde. Hvala Bog, poklećemo još pokloniti jedno dvije Maje. Jer sam zadnjih par tjedana, sam samo po jednu Maju. Sam rekli, podijeli tih Maja još jedno malo ljudem. Ovega. Ja bih sad poša nastavak priče sa Mirjanom Rimanićem, jer sad smo već počeli onu osnovnu priču, a pokle kad budemo Majicu htjeli podijeliti, onda ću vas pitati nešto o staroslavenskim bogovima. Ovo ča govori Mirjan Rimanić, to ćete sigurno zapamtiti. Meni je to bilo jako zanimljivo. Gledajte sad ča govori. Kako je rekao Mirjan da moramo sad poližupne crkve,
a ovdje smo opet s razlogom radi pejzaža, čini mi se. Upravo tako. Znači ovdje smo opet radi pejzaža, jer je pejzaž ono glavno što je oblikovalo vjerovanja starih Slavena. Dakle, mi od jednog češkog kroničara Kuzme Praškog, srednjovjekovnog, znamo, to je on zapisao u svojim kronikama, dakle, da Slaveni slave, odnosno prinoše žrtve brdima, kamenju, vodi, poljima, izvorima i tako dalje. Dakle, oni su saživjeli s pejzažom i im je pejzaž zapravo strašno važan. I taj pejzaž zapravo se i očuvao, prije svega, dakle, imena određenih točaka u pejzažu su se očuvalo do naših dana, a potiču zapravo od toga razdoblja, od tog vremena kad su oni taj pejzaž na neki način imenovali da bi znali gdje se ovoga nalaze ta sveta mjesta, kultna mjesta, dakle kultna drva, kultne rijeke, kultne vode, kultne ovoga lokve ili bilo što drugo. Dakle, mi smo sad tu na jednom drugom pejzažu, zapravo to je nastavak pejzaža. Prije smo vidjeli Perunčevac i gore, što je gore. Dakle, gore, riječ gore i gora, znači je ono što je sačuvano u našem rječniku, znači nešto što predstavlja gore. Rekli smo, gore je nešto što predstavlja ovoga božanstvo Peruna, to je njegov prostor, je gore. E sad, tu smo da vidimo nešto što je dole. Ja mislim da se tu krasno vidi zapravo da postoje gore i dole. Evo, mi smo točno gore, a vidimo da je dole je ova dolina. Dolina je također, znači, nešto će ovoga... ovoga čaja je važno za te stare Slavene, budući da oni žive u dolinama. U dolinama imaju te njive, polja, imaju svoju stoku i tako dalje. Sad je zapravo važan jedan detalj iz te, da nazovemo je mitologije, da bismo shvatili što je to zapravo važno gore i dole. Dakle, temelj slavenskih vjerovanja je takozvani, u danas u literaturi poznati, božanski boj. A to je sukob između božanstava koje se nalazi gore, to je Perun, i božanstva koje se nalazi dole, to je Volos ili Veles, ovisno o kojem prostoru govorimo. Božanski boj, to je zapravo mjena godišnjih doba, dana, noći. To je neprestana mjena, dakle, to je ono što se događa svakodnevno nama i oni su se to ovoga protumačili kroz boj božanstava. Perun, koji živi gore, ima normalno, kao svako ovoga bi rekli normalni čovjek, ima svoju ženu koja se zove Mokoš. E, boginja Mokoš je domaćica Perunova dvora, znači ona je njegova domaćica i ona je, vidite, Mokoš, Mokrina, Mokro, ona je ovoga božica plodnosti, znamo da kiša donosi plodnost, znači da ono kada zalivamo da bi ovoga nešto dobili, da bi postigli nekakav urod, to je, možemo zahvaliti da smo stari Sloveni boginji Mokoš, božici Mokoš. Dakle, i sada Volos ili Veles, koji je bog zemlje, koji je božanstvo zemlje, koji je zapravo sačuvan u riječi zmija, jer zmija je zemlja, u Istri se zmija zove guž ili ti ož slavenski. Dakle, on, vidite, kroz ove doline, kao potoke koji su tu, znači iz ove doline on ide prema dvoru Perunovom gore s namjerom da mu otme ženu. Normalno, on to i uspjeva. Oteo mu je ženu. Oteo mu je ženu. On to proguta tu ženu. Jer on sve na putu svojeg guta. On je strašno, bi se rekao, nezasitan. Znate. I onda kada dojde gore, recimo negdje na poziciju neku koja je zgodna za gađanje strelicama ili sa šajetama, to je takozvana strela nebeska, i onda ga Perun pogodi sa tom strelicom ili silom nebeskom i budući da smo rekli da je on božanstvo zmija, on se kao zmija na proljeće izađe iz svoje kože van, i tako staru kožu pusti i sad će se događa. Sve ono što je proždra i boginju Mokoš, to izlazi van iz njega. To iseka, tako je, to je to gre sve iz njega. To je proljeće. Tako, to je proljeće, ali ono se kao Mokoš se sada opet kao kiša vraća na zemlju. Dakle, i to je taj božanski boj koji se odvija ciklus uvijek i svagdje. Znači, svaki put kad su šajete, svaki put kad je kiša, svaki put kad nešto događa se taj božanski. To je borba između Peruna i Volosa. Ili Volosa, tako. Znači, Veles i Voloskom, recimo, su. Tako je, slažem. I Vol na koncu. I Vol. Tako, i Vol. E, znači, to je jedno te isto. E sad, vidite, znači, to je taj pejzaž gdje se to događa. Znači, bog zemlje, Volos je dole i on doli svaki dan non stop žele, tako je. On se tuče s Perunom sa namjerom da ovoga motne ženu, on to uspjeva, ovoga pogodi, budući da su oba božanstva ne mogu se ubiti i on ovoga
Češ ti meni znači reći da ovdje ćemo sad mi u Gračišću naći konkretne dokaze. Sad si nam pokazao na pejzažu, a pokazat ćeš nam na nečemu konkretnome. Tako i konkretno, isto tako. Konkretno su katastarske karte koje... A, čekaj. Slušam. Gremo mi najprije pogledati to konkretno. Dakle, gdje ćemo sad ovu priču o ovome vidjeti unutar samog mjesta? Hoćemo vidjeti, ali još nismo finili priče. Priča je duga. Dakle, imamo u našoj danas rječniku dub. Dub. Dub je drvo. Drvo svijeta za stare Slavene. Dakle, zašto? Dub je najveće europsko drvo, odnosno hrast. E sad, kad gledamo, u krošnji hrasta gore na vrhu su obično gnjezda. Prije smo rekli, u gnjezdu je obično oro. A oro je perun. Jel' tako? Znači, perun je ča u krošnji od duba. Duba, tako je. E sad, priča o Volosu je bila važna zbog toga da sada gremo dole na gdje je korijen. Znači, dolje kad je korijen ovoga duba, dole su uvijek neke škulje, tako dalje, i tu se nalazi zmija. I tako. A rekli smo da je zmija Volos. E sad, ova padina tu dolika, ova padina tu dole zove se Dubrova ili Dubrovica. To je Dubrova. Dubrovica tako jako je. Često. Tako, kako da ne. Evo je tamo je Dubrova gdje je potpećan. Evo, ja. Ono je Dubrova, ovo je isto. Dubrova. Znači, to su dvije šume koje su posvećene tom drvu života, pon dubu. To je još jedan detalj koji nas upućuje na to da ima staroslavensko podrijetlo. E sad, isto tako važno je, dole kad je tvornica, to je lug pićanski. Tamo gdje pokazuješ tako, tvornicu Rokvul. Tako, Rokvul Adriatic. Dakle, ovo je lug pićanski. Lug, čaj je lug? Lug je močvarna šuma. Lug je danas sačuveno u riječi hrast lužnjak i u riječi lugar, čuvar šume. Dakle, to je još treći, to je još jedan toponim koji nas je došao o tome. Još je važno, kada su primili kršćanstvo Slaveni, oni su zapravo taj božanski boj oblikovali se ikonografski u Svetom Juriju. Zašto? Sveti Juraj je osoba koja odnosno svetac koji jaše bijeloga konja, bijeli konj je u oblaci, na koncu svete video svetište na otoku Rigen u sjevernoj Njemačkoj je imala bijeloga konja, koji su jahali svećenici, koji su slavili svetog vida, polećemo vidjet ćemo, to su veze s tim. I, znači, on probija sa kopljem zmaja koji je zmija. E, sad gledajte. Dakle, imamo to sveti Juraj. Znači, to je oblikovanje, odnosno hršćanske interpretacije svetog, tog božanskog boja. Evo, tamo je crkvica svetog Jurija. Tamo na brdu je crkvica svetog Jurija. Tamo u Kršanu, odnosno u Kožljaku je crkva svetog Jurija i na kraju je u plomenu crkva svetog Jurija. E sad, kad bi pošli tu gore, kroz dolinu, kroz Gologrški dol, opet smo u dolu, došli bimo do Boljuna, gdje je opet crkva sa svetog Jurija. Dakle, katolička crkva ima negdje oko 4000 svetaca. Zašto je upravo na ovom prostoru prevladava crkva svetog Jurija? Ima 5-6. Tako je, zato što ovaj prostor je bio prije toga slavenski i kad su se Slaveni pokrštavali, prehvatili su tog svetog Jurija. Kao i taj sveti Jurija. I to je taj sveti Juraj koji je tu. I zato je 5-6. Tako je. Čemo dalje? Da li ćemo u Gračiću sad malo reći još? Komo dalje? Da, ali na drugu poziciju, moramo ajde, na drugu, malo dalje. Da nismo na istem mjestu. Da, da, da. Da se malo movimo. La arena, sono un goro maluca.
sve.